Novi dan, nova avantura, veliki pozdrav od nas dvoje. Danas smo se uputili na Božiku. To je jedan od visočijih vrhova Dedinske planine, a i samog Konjuva. Ostanite s nama do kraja videa i uživajte. Vegetacija je stvarno bujna, a ptice pjevaju. Iako je mjesec juni nastupio davno, još uvijek ovdje ima srijemša i baš se osjeti njegov miris u vazduhu. Kako se krećemo kroz potok, iako je na mjestima presušio, velika je vlaga ovdje, samim tim malo je teže disati, a i čovjek se više znoji. Krećemo se kroz duboku travu, a i žaru. Kao što sam pomenuo mnogo puta na kanalu, mi kad hodamo, uglavnom hodamo manje prometnim stazama, tako kažem. I često ljudi pitaju da li sretnemo neke životinje. Pa, često i sretnemo, i na kanalu imamo i često videe u kojima snimamo životinje, to jest ostavimo fotoklopke. Ono što je zanimljivo reći jeste da kad god uđemo mi u šumu, iako nešto ne vidimo ili ne čujemo, ne znači da tu nečega nema. Uvijek nas nešto posmatra iz šume, moram tako da kažem, ali opet to ne znači ništa loše, jer ovo je dom za životinje i one borave i provode vrijeme u šumi. Ako želimo tako možda lakše da vidimo nešto, najbolje bi bilo negdje se sakrati, stati negdje pored nekog stabla ili stijene i čučnuti, malo sačekati da se sve smiri i prije ćemo tako vidjeti neku divlju životinju ili pticu ili bilo šta što se nalazi u šumi. Eto, to je neki savjet kako lakše da zapazite neku životinju. Užasno je sparno. Sreća, krećemo se kroz potok, hladan, pa možemo se osvježiti tako. Nalazimo se na nadmorskoj visini na nekih 950 metara. I evo vidite ovdje, zova je tek počela da cvate ili uopšte nije ispopala. Evo vidite ovdje srijemša, stvarno ga ima u izobilju. Iako prolazi, ali je juni, moram reći. Dobre. Napokon ravan dio.
Odmah pored puta kojim se krećemo nalazi se neka kao pećina. Moram jedne prilike doći da provjerim ovo. Zanimljiva situacija. Pogledajte kako je travka podigla i vjerojatno sa zemlje podigla lisku gore. Nije niko sigurno nabio jer odavde niko nije prolazio dugo. Sretan sam kad vidim ovakvu vegetaciju, da je zaraslo sve, da je šuma, da kažem, dobra. Veliki broj insekata. Recimo vidjeli smo vidiše bumbara, bili su proglašeni ugroženom vrstom prije nekoliko godina, ali ih ovdje stvarno ima mnogo. Još malo pa ravno. Izmorio atura. Trebalo bi se brže kretati. Oni se nas vidjeli što to. Kao što ste mogli vidjeti u prethodnim videima, sreli smo dva medvjeda i tu idu jedan iza drugog. Jedan je bio manji, jedan nešto veći. Ne znam koliko je sad snimljeno sa kamerom. Ujma nema, ali mi se vraćamo nazad jer je pametniji svakako. U neku ruku nam je drago što smo vidjeli medvjede, a s druge strane idemo nazad, što je sigurno. Pregledao sam snimke i uspio sam snimiti malo jednog medvjeda, bila su dva, bio je jedan manji i jedan veći. I on u šoku, ja sam pokušao da izvučem mobitel kako bi mogu zoomirati ovog većeg medvjeda. I u šoku da li šta je već, nisam baš najbolje, nisam stvari kliknuo da snima. I onda sam mislio da se snimam, kasnije sam kliknuo da prestane snimati, stvar tad je počelo da snima i onda sam snimao samo zemlju. Ali eto, barem malo sam ga uhvatio, ako ništa. Jedan je baš bio ogroman, a drugi je bio malo manji. Sigurno da nam je drago da smo vidjeli medvjede. Napokon, ja. Dobro, ja sam ih viđao i ja nisam. Leli je prvi put da ga vidi. Drago mi da smo ga vidjeli, iako ne možemo sad otići na vrh, pametnije brace, nego ići tamo dakle su oni prošli, iako su oni nas osjetili. Tu je životinja sa nevjerovatnim njuhom i osjetila nas je davno, obje su, ne jedna samo, ali je pametnije ići nazad. Imam tu neko sad zadovoljstvo da smo ih sreli na nekih, ne znam, par desetina metara. Sada možemo nazad lakše, iako nismo došli do vrha. Lela, daj nam reci kako se osjećaš kako si vidio medvjeda? Dobro. Jel ti drago? Jes. Iako... Neću više kukat da nisam vidjela medvjeda. A koliko hodam džaba. Nije džaba. Dva sam vidjela. Malo mi je žao kako nismo došli na vrh. Ostalo nam je bilo nekih, možda 200 metara, 200-300 da pređemo puta do vrha. Ali sigurnost uvijek na prvom mjestu i bolje je ovako kako se odvija.
Jel tako, Leo? Jes. Trava je ogromna. Krenuli smo malo drugačijim putem nego što smo išli kako bi izbjegli klizavo kamenje, ali nije ni ovdje ništa bolje, pa smo možda i grešku napravili. Sada cijelo vrijeme gledamo sa strane da neće negdje se pojaviti ponovo medvjed. Da li nas možda prati ili slično. Mada ovdje ovo gdje hodamo, ako nas medvjed napadne, niko nas neće naći. Plan je bio kada dođemo gore na vrh da odmaramo i da pripremamo jelo. Lela pada tamo iza. Ali eto, nećemo moći gore naravno. Iako smo došli, kažem, pa neki 200-300 metara samo, falilo nam je do vrha. Prednost ovog ovakvog ekosistema svakako je bogatstvo biljnog i životinjskog svijeta i možete vidjeti veliki broj ljekovitog bilja, kao što je ova žara. A vidjeli smo mnogo toga. Tu ćemo pripremati jelo, blizu smo automobila. Imamo izvor, hladna voda. Došli smo na lokaciju gdje ćemo pripremati hranu. Pravit ćemo prženice ili za englesko govorno područje French toast. Vjerojatno po raznim dijelovima Balkana se i drugačije to zove, eto kod nas su prženice, to jest hljeb koji se umoči u jaja pa se peče. Sve smo pripremili kod kuće i onda ćemo ovdje samo da pripremamo. Da umačimo hljeb i da stavljamo da pečemo, tako je. Evo smjese koji smo pripremili kući, sad umačimo ovako samo. Malo ćemo iscijeti da ne bude previše. I to je to. Ti ćeš pašćeš budalo. Gozba je spremna. Sada ide i priprema kafe. Završavamo sa današnjom avanturom. Kao što ste mogli vidjeti, imali smo blizak susret sa 2 medvjeda. Na našu sreću sve se završilo na najbolji način, oni su samo prošli i otišli svojim putem. U onakvim situacijama treba reagovati kao što smo i mi reagovali, ostati smiren. Mislim koliko čovjek može ostati smiren i ako u slučaju da medvjed krene prema njemu treba pokušati se napraviti što većim i da galami na medvjeda kako bi ga možda otjerao. Ali eto, kažem, mi smo prošli bez borbe nikakve i sve je proteklo u najboljem redu. Hvala vam što ste pratili ovaj video, pretplatite se na naš YouTube kanal, zapratite nas na društvenim mrežama i veliki pozdrav. Bye!